Postoje razne metode za ispitivanje gradskih otaca. Ali digla sam se u pet. Dopustavim i čitanje, molim vas. Evo, ako će kolege ako mi to tolerirati, ali... Ja bi sad prekrstio najveće. Evo, sad vidite, takvu praksu moramo svima tolerirati. To je to. Ovo će potrajati. Zagrebačke minute. U eteru Soundcheck Plavog. Rekao ovi građani ovoga grada, vide koliko s kim imam posla i ko to poradi. Mišćafo. Nikad nije nevrijeme. Uvijek je vrijeme za rašite stvari. Dobro vam jutro, dobrodošli u Mišćafel Soundset Plavog, ja sam Davor Endulić, a moja jutrošnja gošća je potpredsjednica stranke Rada i Solidarnosti i predsjednica gradske organizacije te stranke Jelena Pavičić-Vukičević, koju lijepo pozdravljam, dobar vam dan, odnosno dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro i lijepi pozdrav svim našim slušateljima. Evo, gospođo Pavičić-Vukičević, vjerujem da je ovoga u gradu, barem što se tiče naših ovoga gradskih otaca, iako ove naravno obaveze su svakodnevne koje radite i vi ovoga u skupštini, ali ipak izbori se bliže, svibanje nam je ovoga svakim danom sve bliže. Zanima me, očekujete li podršku, što se dosta u medijima spekulira, HDZ-a u Zagrebu? O tome službeno doista nismo razgovarali sa kolegama iz HDZ-a. Mi gledamo svoj posao unutar stranke, stranke Rada i Solidarnosti, ozbiljno se pripremamo za izbore. U tijeku je proces kandidiranja za sve liste, znači i za mjesne odbore i za vijeća gradski četvrti, ali isto tako i za gradsku skupštinu grada Zagreba, jer evo, kao što ste spomenuli, Hrvatsku demokratsku zajednicu, neke još i druge stranke nisu izašle sa svojim kandidatima. SDP je također nije izaš. Tako je, za zagrebačkog gradonačelnika, ali mi jesmo. Da. Mi smo jedna od onih stranaka koji itekako ima gradonačelnika i pripremamo se. Jesmo i evo, pripremamo se za šesti mandat. Nadamo se podršci naših sugrađana, nadamo se da će se u ključnom trenutku prepoznati cijeli niz projekata koje smo razvijali u gradu Zagrebu, jedna nova vizura grada Zagreba, isto tako puni smo energije i snage, imamo još puno toga za ponuditi. Što se tiče ostalih stranaka, evo postavili ste to pitanje. U politici postoji neki pravi, neki krivi trenutak. Mislim da su ove dvije velike stranke, HDZ, SDP, propustili istaknuti svog kandidata u pravom trenutku. To njihove buduće kandidate stavlja u dosta nepovoljan položaj u odnosu na druge kandidate koji već ozbiljno grabe unutar predizborne kampanje. Koji je tome razlog? Je li to neko ovoga unutar stranačko neslaganje, pa evo to prinjelo tome? Bili ste u SDP-u, vjerojatno znate dosta ljudi koji su uvijek u SDP-u, u gradskoj organizaciji? Ne mogu komentirati njihove unutarstranačke situacije, no ono što mogu reći to je da je HDZ imao doista nakon velike pobjede na parlamentarnim izborima 11. rujna priliku istaknuti kandidata i odraditi dobru pripremu za izbore, a što se SDP-a tiče, njihova situacija nije bila baš tako dobra, ne samo zato što su izgubili parlamentarne izbore, nego i zato što su nakon toga ostali bez predsjednika, koji je znači dao ostavku na svoju funkciju i potom su se bavili, što bismo mi u politici rekli, sami sobom, odnosno imali su unutar stranačke izbore. Tako da je kolega Bernardić bio u jednoj nezavidnoj situaciji jer je relativno kasno preuzeo stranku, a neposredno uoči lokalnih izbora. To zapravo znači da njegova briga danas nije samo grad Zagreb, nego zapravo sve općinske, županijske i gradske organizacije. Nije im se baš poklopilo, kao što bi se to moglo reći. Da. Ali evo, dobro da mi ne pričamo možda drugim strankama, da nešto više govorimo o vašoj. Ovoga, vi ste rekli kako ste puni energije, puni motiva, ali mnogi misle da Milan Bandić više nema te snage energije koju ima možda na početku. Evo, krajem prošle godine Pavle Kalinić, šef Zagrebačkog ureda za hitne situacije, član užeg tima gradonačelnika Bandića, kazao je da se nakon 17 godina vlasti da je došlo do nekog određenog umora. Pa, vjerojatno je Pavle govori o sebi. Pavle je poznat po svom iskričavom izričaju. Ja osobno svaki dan svjedočim da gradonačelnik još uvijek ima puno više energije od svih nas koji smo možda eto i ponešto mlađi i puno manje u tom žrvnju. Ja vrlo često pomislim ne mogu više, ali onda eto tako čovjek negdje iz pete iščupa još neki atom energije. No, kod njega ja to doista nisam primijetila. U svakodnevnoj komunikaciji, u svakodnevnoj zapravo komunikaciji i sa građanima i sa nama kao njegovim suradnicima, naš gradonačelnik gospodin Bandić doista iskazuje veliki interes za rješavanje svih problema komunalnih, ali i onih
koji ulaze u sferu nekih javnih politika, od obrazovanja, kulture, sporta, socijalne zaštite, zdravstva, doista je sve prisutan. Da, pogotovo sad pred izbore dosta aktivan što se tiče ovih svih stvari koje ste nabrali. Ima dosta tih mjera koje su ili stupile na snagu ili će uskoro stupiti ovoga na snagu. Mi smo, naravno, Zagrepčane naviknuli na jedan standard koji je u okvirima Republike Hrvatske nadstandard. No, kako ljude navikavate na dobro, tako se uvijek ukazuju i potrebe da se učini još nešto više. S druge strane, pogotovo moram istaknuti veliku ulogu civilnog sektora, udruge koje djeluju na području grada Zagreba sa velikim povjerenjem svakodnevno komuniciraju unutar gradske uprave i nude svoje projekte. Pa uloga je odgovorne uprave, uprave koja je otvorena prema građanima, da upravo sa civilnim sektorom izgrađuje to zajedničko i bolje društvo, ne u smislu da mi dobijemo upit pa damo odgovor, nego da doista razvijamo one javne usluge koje su građanima potrebne. Mm-hmm. Bez obzira radi li se recimo osobama s invaliditetom, braniteljima, djeci, nezaposlenima, bez obzira znači o kojoj kategoriji naših sugrađana govorimo. S druge strane, komunalne teme su također zastupljene. Na području grada Zagreba, znači, ukupna nepokrivenost vodoopskrbnom mrežom je 0,74%, točnije oko 5000 naših sugrađana još nemaju vodu iz zagrebačkog vodovoda, tako da se intenzivno upravo radi na tome kako bi u najkraćem mogućem roku još završili tu vodoopskrbnu mrežu, a reći ću da je 2000. godine zapravo takav vodoopskrbni problem bio na preko 15% ukupne površine grada Zagreba. Znači radi se. Znači, dobro, sada smo na 0,74%. Ali ovoga, očito nije lako raditi s obzirom na to da, evo, najnovije vijesti govore iz Holdinga da svaki četvrti zaposleni je bez stručne spreme, ne znam kako je vodoopskrba i odvodnja, ali recimo Zagrebačke ceste, 48% navodno ljudi nema odgovarajuću stručnu spremu, dakle skoro svaki drugi. Što ćete poduzeti po tom pitanju? Dakle, Holding je ipak mega tvrtka, jedna koja pruža usluge građanima, koju naravno svi Zagrepčani plaćaju. Kako to da se događa takav jedan veliki broj? Mislim, to više nije slučaj. To je već možda pitanje da li bi DORH tu trebao reagirati. Vi znate da smo mi zapravo, Zagrebački holding, jedino javno poduzeće koje je napravilo provjeru svih svjedočbi i diploma i o našem nalazu, odnosno nalazu Zagrebačkog holdinga, u toj aktivnosti obavijestili smo javnost. Te su osobe sa lažnim diplomama i sa lažnim svjedočbama, a vidimo, evo sad, u jednom aktualnom slučaju u Vladi Republike Hrvatske, da tajnica o kojoj danas svi bruje ispada da nema niti srednju školu. Znači, to je jednostavno jedan sustav koji je očito prepropusan pa je omogućavao zapošljavanje takvih ljudi, no mi smo na razini i gradske uprave Zagrebačkog holdinga svim tim ljudima uručili momentalni otkaz. Moram vam reći da oni ne potražuju neke dodatna, ajmo reći, prava sudskim putem, jer itekako znaju da njihove diplome nisu bile valjane. Što se tiče ovog drugog problema, može samo potpitanje, znači 48% ljudi u Zagrebačkim cestama, dakle, nema odgovarajuću stručnu spremu, oni su svi dobili momentalni otkaz? Ne, govorimo o lažnim diplomama. Neodgovarajuća stručna sprema znači da vi imate, recimo, srednju stručnu spremu, a da obavljate poslove koje po sistematizaciji su u višoj stručnoj spremi, ili da imate višu, a da obavljate poslove visoke stručne spreme. Znači, ti ljudi imaju dvije mogućnosti, odnosno Zagrebački holding ima dvije mogućnosti. Prva je omogućiti ljudima doškolovanje, a druga je, znači, da se premjeste na radno mjesto sukladno svojoj stručnoj spremi. Njihove su svjedodžbe i diplome valjane. To nisu ljudi koji su rekli da imaju drugačiju stručnu spremu nego je imaju ili priložili lažnu diplomu. Ali neko je te ljude zaposlio na to radno mjesto koje nije odgovarajuće njihovoj diplomi. Da, to se sve može utvrditi kada su ti ljudi primani, no naša su iskustva takva da vrlo često ljudi, znači, kroz 20 godina radnoga vijeka, naravno, su itekako sposobni, kvalificirani obavljati neki posao, da bi ih se nagradilo, davao im se zapravo koeficijent,
koji odgovara višoj stručnoj spremi. Sad u novoj sistematizaciji koju je izradila uprava pod vodstvom kolegica Ane Stojić-Deban, to se sve pokušava dovesti na ispravnu mjeru. Znači da vi morate adekvatno stručnoj spremi imati i radno mjesto i naravno koeficijent. Ti ljudi se mogu, kažem, doškolovati, mi potičemo cjeloživotno obrazovanje i željeli bismo da ti ljudi adekvatno svojim kvalifikacijama imaju i stručnu, imaju i stručnu spremu, odnosno adekvatno svojim kompetencijama i svojim znanjima. U protivnom, reda mora biti, oni će biti u sistematizaciji prebačeno na radno mjesto sukladno njihovoj stručnoj spremi. To će biti dakle jedan od sigurno od zadataka ako gradonačelnik Bandić mislim još jednom da ovoga... se kolegica Stojić-Deban vrlo ozbiljno toga prihvatila. Ona je na kraju krajeva prvi predsjednik, odnosno predsjednica uprave Zagrebačkog holdinga koja je unutar Zagrebačkog holdinga i svih povezanih društava tražila da sistematizacije budu jednake, znači da za jednako složen posao u bilo kojoj podružnici Zagrebačkog holdinga i povezanog društva imate isti koeficijent i istu osnovnu plaću, a to je velika stvar s obzirom da znamo da se radi o poduzeću koje broji sad ovisi kako gledate, između 8 i 10 tisuća zaposlenih. Sada trenutno nije tako, jel tako? Dakle, sada su različite plaće. To je već napravljen sustav. Analizom svakog djelatnika Zagrebačkog holdinga, složenosti njegovih poslova smo zapravo došli do ovih podataka o kojima vi danas govorite. Jedno tražili, a na kraju izašla toga puno Na kraju. Naravno sustav se stalno izgrađuje i nadograđuje i mislim da smo u tom smislu napravili puno. Već ovih 300 lažnih diploma i svjedočbi jako, jako puno govori o tome koliko se mora uvesti unutarnje kontrole i apsolutnog nadzora nad svim procesima, ne samo u holdingu, ne samo u javnom poduzeću, nego u svakom javnom poslu koji radimo. Evo i u nastavku mišćafila smo sa potpredsjednicom stranke Rada i Solidarnosti i predsjednicom gradske organizacije te stranke Jelenom Pavišić-Vukičević. Zvuk Metropole. Soundset plavi. Postoje razne metode za ispitivanje gradskih otaca. Ali digla sam se u pet. Dopustavi mi pitanje, molim. Evo, ako će kolege ako to mi dopustite. Ali... Ja bi se sad prekrstio najveće. Evo, sad vidite, takvu praksu moramo svima tolerirati. Ovo će potrajati. Zagrebačke minute. U eteru Soundset plavog. Rekao i građani ovoga grada, vide koliko s kim imam posli, ko to ko radi. Mišćafo. Nikad nije nevrijeme. Uvijek je vrijeme za rašiti stvari. I dalje smo u Mišćaflu Soundset plavog, moja jutrošnja gošća je potpredsjednica stranke Rada i Solidarnosti Milan Bandić 365 i predsjednica gradske organizacije iste stranke Jelena Pavičić-Vukičević. Evo, rekli smo dakle, na vlasti ste u Zagrebu 17 godina, što ono što planirate napraviti novo ako osvojite vlast? Koji su glavni, dakle oni ključni vaši ciljevi u tom novom mandatu koji bi mogli ovoga i trebali ostvariti? Naše smo politike podijelili u 4 velike cjeline. Prva se tiče urbane mobilnosti, znači svih onih javnih usluga koje svakodnevno pomažu našim građanima da bolje komuniciraju i da su mobilni unutar grada, ali isto tako i izvan granica našeg grada. Tu su znači programi i poboljšanja javnog prijevoza, ali i ove usluge poput besplatnog interneta, jer ta komunikacija znači nije samo ova fizička, nego i komunikacija nas između sebe, ali isto tako i sa svijetom. To smatramo izrazito bitnim i to je odlika suvremene metropole. Cilj da dakle, besplatni internet bude na području cijelog grada Zagreba? Cilj je da se u okvirima naših zakonskih mogućnosti na sve javne zgrade, parkove, tramvajske i autobusne stanice, škole, vrtiće, domove zdravlja, bilo koje, znači javne zgrade, postavio odašiljač i onda bi ljudi prolazeći po gradu ili boraveći ili radeći u tim ustanovama zapravo imali besplatni internet. Nije moguće pokriti cijeli grad jer to nama ne omogućava zakonska regulativa, ali ono što nam je omogućeno to ćemo svakako i napraviti. Dobro, i vi ćete prijavom. Može promijeniti, naravno. Kako se naravno, dalje, ali gledajte, vi ćete zapravo jedan put kad se konektirate, svaki puta kada uđete u zonu besplatnog
besplatnog interneta moći komunicirati i s druge strane primati neke servisne obavijesti. Tu je ustoji jedno tarifna unija i svakako bih napomenula ovu novu uslugu od 4 kune za prijevoz zetom u okviru pola sata. Tu mjeru smatramo iznimno bitnom upravo u ovom segmentu, zato što na taj način želimo stimulirati ljude da koriste javni prijevoz, da ne koriste osobne automobile, što naravno smanjuje i razinu onečišćenja u gradu Zagrebu, ali isto tako i promet u mirovanju, odnosno parkiranje. Želimo ulice, želimo nogostupe osloboditi za građane, za pješake, a ne za automobile. Naravno da se perspektiva čovjeka jako mijenja s obzirom vozite li auto ili pješačite, ali to je sastavni dio našeg života. Da. Druga javna politika koja je nama izrazito bitna, to je upravo zaštita okoliša, znači zbrinjavanje i oporaba otpada. Svjesni smo da je to gorući problem hrvatskog društva, no na svu sreću, konačno je Vlada Republike Hrvatske donijela strategiju gospodarenja otpadom. Mi ćemo se ugraditi u tu strategiju i kako propisuje strategija, tako ćemo i mi gospodariti našim otpadom. Ono što zanima mnoge naše sugrađane, ova mjera od 4 kune koju su svi, mislim, objeručke prihvatili, a to je hoće li ona ostati nakon izbora? Hoće, naravno. Niti jedna naša mjera, bez obzira što nas se vrlo često proziva da pred izbore iznosimo nove programe, naravno da se iznose novi programi, oni se iznose u kontinuitetu. Mi smo i u studenom 2016. godine išli sa novim programom decentralizacije, spuštanje ovlasti i financija mjesnoj samouprave, znači i vijećima gradski četvrti i vijećima mjesnih odbora, koji će ove godine ravnati sa otprilike 800 miliona kuna za svoje potrebe, za potrebe stanovništva na njihovom području. Znači, stalno se uvađaju nove mjere. Nisam primijetila u ovih 17 godina da smo bilo koju ukinuli. Prema tome, daje nam to za pravo da kažemo da niti ovu nećemo ukinuti. Ja sam razgovarao s mnogim roditeljima koji kažu, ma dobro, ovoga naravno podržavaju, one ok, papuče za djecu i kute i startasice, ali kaže, zar ne bi trebalo tu mjeru uvesti onda od početka školske godine, a ne 3 mjeseca prije kraja školske godine. Znači sad recimo djeca kad uzimaju konkretno papuče u vrtiću, kaže teta, dajte broj više, jel znate, to je ovoga, ono, ako će biti, neće ih uspjeti sad naravno poderati do kraja ovoga, do 6-7 mjeseca, već će biti za iduću godinu. Evo, treći segment našeg programa jesu upravo javne politike i u obrazovanju, kulturi, sportu, tehničkoj kulturi, zdravstvu, socijalnoj zaštiti. Što se tiče ovih papučica, to je bio amandman HDZ-a, pa ja ne bih ulazila sad u kvalifikaciju tog programa, to ćete ipak pitati nekoga ko je osmislio taj prijedlog. Ono što je bio naš prijedlog, to su bile školske odore, i sad bih samo rekla da se stvarno ne radi o jednoj želji da se ujednačimo i da svi izgledamo isto, nego da pače, cilj je, i tako i neke škole unutar ovog pilot projekta to i rade, uključiti kreativnu djecu da sama kažu kako bi voljela da izgleda ta njihova školska odjeća, odnosno odora, i da sami pomognu u kreiranju zapravo te odjeće. Vjerujemo da će škole po tome biti prepoznatljive i da će se škole među sobom, znači upravo po tim nekim elementima razlikovati, ali isto tako da će biti prepoznatljive recimo prilikom nekih natjecanja, odlazak na izlet i ostalo, a nije zanemariva i činjenica da će djeca, odnosno da će roditelji uštedjeti i neku, i neku kunu. Isto smo godište, znam da ste vi sigurno nosili kutu ovoga, ali nekad su neki znali možda staviti neki cvjetić ili neki znak, to bi bilo najviše. Ne radi se o razlika, kutama, da. Ja bi se jako iznervirala. Odore. A i moja kćer ima 14 godina, pa to baš nekako ne bi se u mojoj kući dobro primjeri. A što se želi postići ovoga? Je li se želi postići da se nekako te socijalne razlike možda manje vide? To je samo jedan segment. Pripadnost školi, vi znate da temeljem našeg zakona u školama se radi po nastavnom planu i programu, ali svaka škola ima svoj školski kurikulum. I u tom školskom kurikulumu predlaže i realizira neke posebnosti. Mi želimo neki t-shirt, neku hudicu, neku modernu majicu, a ne onu plavu kutu kako smo mi nosili. Da. I za što doista nisam, i mislim da nikome danas u 21. stoljeću ne palo niti na pamet da tako nešto predlaže. Dobro, ali evo, znate što, oporba kaže, ma dobro, ovoga odore više manje, ali ovoga, oni pitaju što je s onim planom 10 škola, 10 dvorana, 10 vrtića svaka godina u gradu Zagrebu. Hoće li se dalje
provodi taj projekt i u narednom mandatu ako gradonačelnik Bandić osvoji vlast? Naravno, kao prvo moram reći da mi imamo danas preko 500 mjesta slobodnih u vrtićima grada Zagreba, jer smo roditeljima znači omogućili da ne samo djeca polaze i javne vrtiće, nego i vjerske i privatne vrtiće koje također sufinanciramo jednako kao i dolazak djeteta u gradski vrtić. Ono što je bitno za reći to je da se u proteklih 16 godina izgradilo jako puno vrtića, da sad treba težište staviti na škole i školske športske dvorane, da mi u vrtićima, osim znači što se tiče recimo malešnice i mislim da još nešto na Trešnjevci, znači možda ove Vrbani, i nešto u Sesvetama, zapravo i nemamo potrebe za izgradnjom ili dogradnjom novih kapaciteta, ali imamo potrebe za uvođenjem novih programa koji će biti aktualni sukladno zapravo potrebama i željama naših roditelja i naše djece. Participativnost roditelja u kreiranju znači i tih kurikuluma vrtića itekako je potrebna, ona je danas nasušna potreba, no danas što se tiče našeg budžeta i narednih planova, treba staviti prema otvaranju novih škola kako bi nastava u perspektivi bila jednosmjenska, kako bi dijete tijekom svog, mi kažemo cjelodnevnog, ali zapravo se odnosi na nekakav boravak od 8 do 4 sata, mogla ne samo napisati zadaću kao što je danas situacija u boravku, nego isto tako učiti strane jezike, baviti se nekim sportom, zapravo korisno iskoristiti svoje vrijeme dok su roditelji na poslu kako bi nakon povratka kući jedna obitelj doista mogla kvalitetno konzumirati svoje slobodno vrijeme. Za idući mandat. Ono koji se i samo ispričavam se, propustila sam reći, ja sam vam dosta ovako štreberica, rekla sam da naš program ima 4 segmenta, govorila sam o 3, da ne bi bilo da ne znam brojati 1, 2, 3, 4, znate kako se danas sve gleda. Taj četvrti je upravo novo zapošljavanje i korištenje novih tehnologija kako bi se ljudima, mladim ljudima posebno omogućilo unutar inkubatora, unutar različitih programa, start-upova i slično, da pokrenu nekakav svoj biznis, da se samo zaposle, jer grad nije ovdje da bi otvarao radna mjesta, nego da bi stvarao uvjete da mladi ljudi, znači putem stanogradnje, mreže javnih usluga, pa su tu i vrtići o kojima smo sad govorili, škole, da bi mladi ljudi poželjeli ostati u gradu Zagrebu. Ono što je danas tema broj jedan svakako je ta demografska obnova. Do sada su ljudi iz cijele Hrvatske dolazili u Zagreb, ostali ovdje, danas se nažalost ne zadržavaju u Hrvatskoj, ne zadržavaju u Zagrebu. Naš je cilj da Zagreb ponudi takve programe koje bi mladim kvalificiranim ljudima omogućio da ovdje zasnuju obitelj i stvaraju nove vrijednosti u okviru svoga posla, ali isto tako ne smijemo zaboraviti niti na ravnomjerni razvoj Hrvatske, policentrični razvoj, zapravo omogućavanje ljudi da ostanu nekako domicilno vezani uz sredine u kojima su odrasli. Evo, ovoga tjedna gospođo Pavičić-Vukičević, obilježili smo Međunarodni dan žena, vi ste nedavno apelirali na stranke koje će izaći na svibanjske lokalne izbore da pri sastavljanju lista poštuju ženske kvote, a birače da svoje biračko pravo konzumiraju po tom principu. Ima li vaša stranka željenu brojku od 50% žene? Pa ja sam na toj presici rekla da ćemo mi sasvim sigurno poštivati kvotu i da muškarci na našim listama da će biti u toj kvoti od 40%. Mi imamo taj problem da, mislim nije problem, nego je ovoga nevjerojatno kako se čita zakon, kad kažem problem, mislim na hrvatsko društvo, kada smo htjeli predložiti jednim parlamentarnim izborima u 7. izbornoj jedinici listu na kojoj bi bile same žene, tada nam je rečeno da ćemo platiti penale. Znači umjesto da nas se... nismo poštivali kvote, onda smo sad rekli dobro, sad smo shvatili što je kvota za muškarce i mi ćemo doista omogućiti da muškarci kao podzastupljeni spol u našoj stranci i na našim listama budu unutar kvote od 40%. Stranke se neće toga pridržavati, možemo nakon izbora kad sve prođe ponovno sjesti o tome razgovarati. Ali kako to komentirate da neki su spremni platiti kaznu, ali neće se pridržavati?
ujednačavati. Donijeti zakon, da. Hvaliti se na sva usta, govoriti kako su žene važan segment društva. Žene isto tako izlaze na izbore, uopće ne gledaju jesu li žene zastupljene na tim listama. Sve je to moguće u hrvatskom društvu. Da, stranke danas doista radije plaćaju penale nego da poštuju tu žensku kvotu. I nije samo pitanje da netko bude na listi, pitanje je da budete izabrani, da dođete u poziciju da glasujete, da budete nekim ili mjestima, u predstavničkom da, tijelu ili u izvršnoj vlasti. To je poanta priče. Nama nisu i ne smiju nam žene biti ukras na listi, da kažemo evo zadovoljili smo zakonom propisanu formu. Poanta je da mi participiramo tamo gdje se donose odluke, tamo gdje se odlučuje o našim životima, jer niti jedna politika nije ženska politika, kao što nemamo niti politiku za obitelj ili politiku za mlade. Sve se politike tiču i žene i obitelj i mladi. Ali dobro, ali žene preuzimaju sve više i više ovoga ulogu u društvu, sve ih je više i više na fakultetima, dakle svugdje je sve više i više. Nadam se da taj stakleni plafon koji se ovoga često spominje neće biti neka prepreka za žene. Ovih dana smo, znate, naime, puno smo pričali o tome tko je to slabije, tko je to jači spol. I onda je moja kolegica rekla, pa žene su evidentno jači spol, jer kad bi muškarac kroz dan morao odraditi sve ono što odradi jedna svaka žena, neću reći prosječna, da ne bi sad bilo, nego je svaka žena, pao bi na večer mrtav. Jel? Prema tome, evo, mi smo se složili da je žena ipak jači spol. Ja bi se isto složio s vama, ali je li to možda razlog zbog čega Milan Bandić najavio kako će u buduće imati dvije žene za zamjenice? A mene zanima, hoće li jedna od njih biti možda Jelena Pavičić-Vukičević? Nismo tako duboko ušli u proces kandidiranja. To, da, pa kad gradonačelnik najavi, onda to tako izvrši. Ja također očekujem da će se uz njega na listi naći dvije kolegice koje će se boriti za mjesto zamjenica gradonačelnika. Ono što je bitno, to je doista da budemo mi između sebe solidarne. To je ženama dosta teško i ja sam 20 godina angažirana u političkom životu grada Zagreba i šire i moram reći da vrlo često je žena ženi neprijatelj, da se međusobno ne podržavamo, da ne ističemo komparativne prednosti koje svaka od nas ima i da u ključnom trenutku nekako ne zaokružujemo ime druge kolegice na glasačkom listiću. Mislim da je kod muškaraca drugačije, da su oni ipak ovoga tu povezaniji. Da. Ovoga. Dobro, evo, svako može svakoga nešto naučiti, očito. Gdje se vi vidite ovoga, dakle, nakon izbora kao Jelena Pavičić-Vukičević, je li skupština dalje nešto što vam je onako bliže? Predsjednica ste, pa dakle, gradske organizacije. Meni su ljudi, već su me upozorili da sam užasno dosadna, jer svaki put kažem ovo mi je zadnje. I onda se to naravno ne obistini. Onda su me već, kažem, ljudi sad upozorili, nemoj to više pričati. Jer veli, to, mislim, baš onako, veli, spadneš smiješno, jer svaki put ono, nikako da te se riješi. Ali ovo je sad stvarno zadnje, jel? Pa ne, nije, ne. Neću sad to reći, sad sam pametnija, okay. Sad to više neću reći da mi je zadnje. Ja sam... usuđujem se reći za sebe da imam više interesa, završavam doktorski studij, čekam termin obrane svoje doktorske disertacije. Evo, Andrija Mikulić je nedavno doktorirao, dakle, nije nedavno, on je, da, on je prije, da, promoviran. A čute, ali mi dobro, smo na filozofskom fakultetu malo čekali da profunkcionira fakultetsko vijeće. Ja se nadam da ću ja ove godine doktorirati, imam i status predavača na pedagogiji na filozofskom fakultetu, jako sam zainteresirana za taj nastavnički rad. Vidjet ćemo gdje će me budućnost odvesti. Ili akademska ovoga, da. Pa gledajte, evo, ovo je meni sad četvrta godina da sam u studente. Taj me rad strašno zanima, taj me rad oplemenio, stavio me na neko ispravno mjesto. Moram vam reći da je jako teško danas raditi sa mladim ljudima koji zapravo ne znaju kakva je njihova budućnost. Susrela sam se sa studentima koji su odgađali diplomu kako bi zadržali svoja studentska prava. Susretala sam se sa studentima koji su bili djeca iz domova za neizbrinutu djecu i koji itekako nisu znali kuda dalje kada se dobije diploma u ruke. To su strašno stresne situacije i nekako vas tjeraju da pomognete, da napravite neki korak dalje, upravo zato da svi ti mladi ljudi ostanu u našoj zemlji, da doista kao visoko obrazovani
unutar, znači mogu smjerenje unutar pedagogije dalje pomažu u odrastanju djece u zdrave, sretne, kvalitetne ljude. Jasno. Evo, osim toga, rekli ste da vam je to jedan od ciljeva ovoga u sljedećem mandatu. Hvala vam lijepo na gostovanju u Miščaflu Sunset Plavog. Moja jutrošnja gošća bila je potpredsjednica stranke Rade i solidarnosti Milan Bandić 365, Jelena Pavičić Vukičević, predsjednica gradske organizacije. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Nadam se da ćemo se još do svibnja ovoga sigurno sresti. Ako ne, onda poslije pa ćemo malo o ženskim kvotama. Možemo i tako, možemo i ženski. E, to bi bilo vrlo zanimljivo u svakom slučaju, ali možemo i prije, naravno, nema problema. Hvala vam još jednom na gostovanju, hvala i vama, slušali ste Miščaflu Sunset Plavog, ostanete naravno i dalje u Sunset Plavi. Lijepi pozdrav. Postoje razne metode za ispitivanje gradskih otaca. Ali digla sam se u pet. Dopustavi mi pitanje, molim vas. Evo, ako će kolege ako to mi dopustite. Ali... Ja bi se sad prekrstio najveće. Evo, sad vidite, takvu praksu moramo svima tolerirati. To je to. Ovo će potrajati. Zagrebačke minute. U eteru Sunset Plavog. Rekao i građani ovoga grada, vide koliko s kim imam posla i ko to ko radi. Miščaflo. Nikad nije nevrijeme. Uvijek je vrijeme za rašiti stvari.